Nada sve velika i dragocjena obećanja, 23. sječnja. On mi daje da liježem na zelenim pašnjacima, uz vode mirne me vodi, psalam 23. drugi stih. Komentar Koja... Od gospodinovih ovaca nije pronašla takve zelene pašnjake duhovnog osvježenja u svojim privatnim pobožnostima i studijima božanskih stvari i u okupljanjima s drugima radi proučavanja riječi, radi molitve, radi svjedočanstava o gospodinovoj dobroti i milosrđu, sve te prilike i prednosti jesu pripreme koje je veliki pastir napravio za ovce. Struje istine i milosti su žive, ali relativno mirne vode. Same ovce ih ne mogu pronaći. Naći ih zahtjeva vodstvo duha. Neka bismo ispitali razabrali njegov glas s njegovim istinitim naglaskom, koji je toliko drugačiji od glasa pogreške. Prave ovce neće slijediti strance, jer one ne poznaju glasa stranaca. One ne vole zvonjavu njihovog novca ili zvuk svjetovne ambicije ili njihov svećinički ton ili njihova proturječja duha božanske poruke i metode. Ponovno čitamo tekst. On mi daje da liježem na zelenim pašnjacima, uz vode mirne me vodi. Psalam 23. drugi stih.